I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip sa nama i danas tu ko? Ajde na brzinu. Imperatorfx. Yes, Nedim Impzi. Ajde da krenemo ko ljudi, kako se trka zove pojma nemam, jel snimaš? Sad će kaza. Ultra wallride. Dobro smo izvali. Ovako Imperatorka. Ultra wallride. Ajmo sad, znači... Znači, na raid za muge, raid! Isti normalan se ga. Čekaj, polako. Ej, kosači! Inače, ljudi, ušao je neki od njih. Neko je najebu. Cap! Impe! Majmune jedan. Reci Nedime. Burador, izvini, nisam bio, ali ja mi za tebe. Joj, prođe mi pored desnog uha, joj. Inače ljudi, nadam se da će vam svidjeti ove trke, naravno da hoće, mislim svake nas trke. Kasnim ko Impe aufula, ti aufula večer, jebem ti su. Nisi majmur, vidi jesi. Oh my god! Ne! Impe, brate, pa nemoj Impe, pa zašto, joj? Samo udri, prvi sam udri, samo udri Impe. Najmal se. Prošli ste. O, će malce na vratanca što se kaže. Ne, jebe, ej! E, tako, Nedime. To ti si smeo raditi. Dobar, pokupio sam take point, ljudi, to je najvažnije, znači, to je najvažnije. Ko je zadnji? Ajde jebte se tam, mrš. Ko je zadnji? Ja ću prestići od... Znači, prestiću vas, sad vam kažem, pa vi ste ludi, vola. To dosta bilo. Evo jest. Joj, wallride. Gdje si Nedime? Wallride! Gdje si Nedime, ljudino? Ćao! Moj bože. Jeb se tam sad. Evo me. Gledaj sad ovu. Koji sam ja konjina. Wallride u šestem. Joj! Šone! Šta je, bola? Pa ja sad ću na wallride. Aj jeb se tam, bješ ba Nedime. Bježi, ludače, jedan neko je poginuo od vas. Ja sam vrijeđan. Ja poginuo. Čekaj, smar. Ne mogu da prijeđem. Sekunda da prijeđem. Op, a šta ti je laganini. Nije valjda freš. Pusti smog. Šta ti je, laganini si neki, laganini. Ajmo mi dalje. Pa jebem ti Borad, jel moguć da će svi prijeći, sam da ja neću. A daj ba, Nedim, ajde i DNF je za ljude. Daj ba, niste prešli. Koliko me dekoncentriš ovaj četvrti što je ušao. Neko je najebu. Inače, youtuberi, čekaj da kažem. Ne, opula, checkpoint! To, Nedime, to se cijeni buracaru. Inače, ovaj četvrti je lik ušao čisto ono onako, eto. Vidi, i taj četvrti je sad ispred mene. Jeba vas izgleda taj četvrti. Ide DNF za raju, jebim ti suha. Bravo, Šone, neksi ga. Šta ti je, brate, ne imaš brige, ništa, brate, ima još bombi. Ma ide DNF za raju. Koliko hoćeš, znači. Ma ide DNF za sve gledalce širom svijeta. Sad ideš one fino ovdje na skok, koč, dobar, ja ovako vozim. Šta je ovo, brate, znači vozim u 16. Ko? Aj, ljebe. Ko će zastati? Ti. Neću, a ništa s ti ne breni, brate. Mislim, šta reci koju poslugu posrati, što bi onaj rekao. Aj, majmune, jedan, poseren ti se na polju. Joj. Ok, pokupio sam ga. Ok, znači evo nas opet na wallride-u. Prijeć. Prešao s prvi. Ja slagan wallride, šta je ovo, majko. Pa jest, ali... Jel to Nedime još nisi uspio života? Popizdio Nedi. Pa vidim, ja učio se nešto. Evo ga cilj ovdje. Samo reci da još nisi prešao. Jezba prešao. Evo postavit ću ovi bombice da ti pomogne malo. Mislim ljudi šta reći, koju poslugu posrati. Nebitno. Brate, nisam prešao iz prve. Inače, lagano vidjeli ste sami. Nedime, jel neko pogide? Moguće majke moje. Ajba brate. Šta je bilo? Stani, jel prešao prvi? Šta ti je, vidi se, ljudi pišu da sam pro, malo je reći. Koji je skrug, Nedime? Ne znam, nija, jebote. Evo eksplodirao sam ovog. Ne znam, majke. Ništa, Nedim, ja mislim da ćeš ti DNF dobiti, izvinjavam se. Imence, Nedime, svi mi burazaru, nismo htjeli. Mi ne igramo toliko često ovaj game. Ma nikako. Imaš vremena. Sam ga 10 puta sreću. O brate, on tek drugi krug, Impe. Pa drugi krug, eto tu je kraj. Jooo. Pa da, evo ga, finish. 6 sekundi. Ne. Nedim DNF, druže, Nedim DNF, druže. Au. Nedime, nemoj se nerviraj, burazu. Gaddafi, jebim ti familiju. Vidiš sad ti što je. Da nije ovaj Adi Pro, da nije on ušao, ja bi te sad će pobiti svega melet, on ti je kriv. Pa da nije ga Bađuć možda i dobio ove rane. Au! Bolje je što te nismo sačekali. Ništa youtuberi, idemo u trku broj 2 sad. Okej, znači evo nas u trci broj 2 i ima nas ovdje koji hoćete. Mama zove, čekaj, mama me zove. Ajde, dobro, mama ga zove. Jesam, mama. Jesi. Eto, sad ću opet biti zadnji zato što sam pričao na telefonu. Nemoj se ba, Nedime nervira, brate. Što si nervozan toliko? Što se ostavi no kontakt? No kontakt, brate, gdje ćeš kontakt da staviš, vidiš šta nas je. Znači ljudi, ušto ih je još ovdje, ušto ih je još. Tako da ovo ispade klip. Obdanište. Stav kontakt. A? Obdanište. Nemoj, Nedime bolan, onda bi se još više iznervirao i gdje ćeš tu bolan? Pa upravo zato ti govori. Pa nemoj bolan, dobro i ovako dosta. Sve je super, sve dok sam prvi super je ljudi moji, ekstra, odlično. Sve dok sam zadnji prelijepo, sve dok sam zadnji prelijepo. Demala, kad sam zadnji ne li šta draže. Zakuči. Evo, prelijepo je biti zadnji. Dobro je kad u životu budeš zadnji. Ajde, zdravo. Ali ti si već igrao ovu mapu, nije fair. Pršu pičku mat, šta sam igrao? Jebu mu ja, mati. Tu sam se ja zazno. Ne mu. Joj. Dobro, i jebuo sam u mater, znači jebuo sam u mater u razeru i to pravo. Ajde, bolan, jeste prešli. Jel mu dobra mati bila? Ovo je spirao, dobro je prvi. Okej. Bože budala, čuješ ti šta? Čuješ da kažem budala? Joj Šone, ti tu se zazno, sjećaš se jednom kako se... Znam, ja igrali smo ovo. Joj. Volite lup, igrao sam i ja ovo. Joj vidi, prati me. Neko me je bio prestigo, Ja, uposi ovo, onaj kako se... Ja peti. Jeb se tamo. Šta ima ja prestigo? Šta ima ja prestigo? Šta je, koji? Peti. Dobar si, pravo, ako tako nastaviš, znači, ti si bukvalno sad ko zadnji trudiš da budeš prezadnji. Sad sam četvrti. Jebi ga. Koji si? Četvrti. Ajde, budi treći, znači nas prva treći, da budemo i Milina ovako u razoru. Svaka čast. Nisam. Ej, jebi ga. Sad sam peti. Ej, jebi ga. Okej. Ko da razbolio nas. Ej, jebi ga, jeba. Kaže može li bez tog jebiga, kao ba može, kako ide poljoprivreda, pojebi ga. Impe, ja sam iza tebe burazeru, čuvaj se dobro, znači čuvaj se, u 16, eto mene letim prema tebi. Svaka čast. Sad ću ovdje feelit, imam neki osjećaj i to dobar feeling osjećaj. To Imzi burazer, ne ovo Impe. Koče ovdje laganina, ajmo. Ne, izletit ću, imam osjećaj da si... Joj! Treći sam. Ne, mršu pičku matru, ako me pobjediš. Dolazim. Bježi vas, Nedime. Idi. Kurac ti treći, evo lika ovdje. Vaša noćna mora, to je frajer koji ste ga stigli za krug. Šta je? Čuješ? Joj, vidite, evo me letim, a šta ti je bila? Joj, jesam pro ljudi, mislim šta je ovo? Jesam ljubu pitanje. Dobro, to se cijeni, to se poštuje, evo Šone te pretko cilja. Volim više se nego hljeba najest. Impetu od nas, znači jebi ga ljudi. Jes! Pobjedio sam, koji si Nedime? Ma evo bezlije, čilam, peti. Nedime malo neurozan. Bijesne krave, pravo. Reći biti neurozan, 3 sata čamim, čekaj ću. 3 sata čamim, čekaj ću. 4 sata čamim, čekaj ću, da kako neću biti neurozan. Okej, evo ga Nedime, dobro je da Nedime barem nije DNF. Koji su Nedime? Nisam isčapljene. Peti. Ok, ovaj će izgleda dobro DNF isto ništa brate, a ovaj izgleda propademo ovaj Zentorno, ali ebi ga, šta je tu je brate, e tako, odsviruje svoje. Ništa youtuber, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da ste uživali, obavezno posjetite Impeta i Nedima dole u deskripciji, tako da eto, ništa još jednom, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdrav!